Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Ovaj video je nastavak teme o instaliranju besplatnih pekova i sada ću objasniti čemu služi PQI ili CQI datoteka. Zovemo je Quick Installation File, a u sredini nastavka ima slovo Q. Namjena ove datoteke je nadogradnja sadržaja koji se nalazi u klavijaturi, to jest koji je već instaliran u expansion memoriji. Treba napomenuti da se ovaj format ne može koristiti kod Tyrus 5 i PSR-S modela. Možemo ga jedino kreirati kod Genosa i to od verzije 2.0 pa na više, a kod SX klavijatura se pojavio tek od verzije 2.7 Yamaha Expansion Managera. U praksi to izgleda ovako. Da bismo uopće koristili Quick Installation, potrebno je imati osnovnu instalacijsku datoteku. Nju izrađujemo u Yemu na uobičajen način i kao što sam naglasio u prošlom videu, prilikom eksporta treba odabrati PPI ili CPI format. Sada izrađujem instalacijski pek, stavljam ga na USB stick i preko menija klavijature pokrećem upisivanje. Na nekim dijelovima sam ubrzao video da gledanje bude ugodnije i da ne trošite vrijeme na pomoćnu traku. Kao što vidite, u Expansion Memoriji je sada upisano 5 pekova. Nakon isprobavanja i testiranja, ove sadržaje možemo mijenjati, možemo ih nadograđivati ili brisati. Zato ja prelazim u Yem, gdje mogu na vrlo pregledan i jednostavan način popraviti ono što želim. Dodajem novi pek koji ću pridružiti cijeloj kompilaciji. Nakon što je on upisan u Yem, na njemu je potrebno aktivirati kvačicu i ona postaje zelene boje, a cjelokupan njen sadržaj je dodan. Na isti način mogu birati podatke unutar svakog peka. I kao što vidite, postoje tri različite boje kvačica i one pokazuju u kakvom je statusu neki materijal. Kada sam zadovoljan sa poslom, izrađujem prvi Quick Installation File. Naravno, sada na kraju biram PQI ili CQI format. Datoteku stavljam na USB stick i pokrećem instalaciju. Quick File u klavijaturi možemo prepoznati po drugačijoj ikoni. Ova će instalacija biti brža jer se postojeći sadržaj ne briše, dakle nema formatiranja memorije i upisivanja osnovnog sadržaja. Ovakav pristup je praktičan za testiranje novog materijala, pogotovo ako je osnovni paket velik, recimo ako ima više od 1 GB. I kao što vidite, dodan je Alpen Pack i sada nedostaju oni zvukovi iz talijanskog peka koje sam odznačio.
Ako je potrebno, mogu se više puta vraćati u JEM i mijenjati osnovni paket. Unos materijala mogu napraviti na način da ga samo prevučemo u okvir JEM-a. Mogu brisati cijele pekove ili mijenjati njihovu poziciju pomoću BankSelect LSB-a. Cjelokupna manipulacija sa sadržajima u Yamaha Expansion Manageru je pregledna i vrlo jednostavna. Markiram nove pakete i time ih dodajem u vlastitu kompilaciju. Sve promjene koje napravim na kraju ću pohraniti u novi Quick Installation file i njega opet upisujem u klavijaturu. Dakle, možemo imati više Quick Installation datoteka i taj broj praktički nije ograničen. Međutim, važno je napomenuti da kod instalacije ovih fajlova postoji pravilo koje moramo poštovati. Instalacija se mora raditi po istom redoslijedu kako smo izrađivali Quick Installation fajlove. U mom primjeru to znači sljedeće. Na Casper Basic 0.0 ne mogu direktno upisati recimo Quick Casper 0.2 ili 0.3. Isto tako, nakon Quick Casper 0.1 ne mogu pokrenuti Quick Casper 0.3. Ako pogriješimo u redoslijedu, javit će se poruka koju upravo vidite na ekranu. Zato je praktično dodati brojeve u naziv fajla kako ne bi došlo do zabune i problema. E sada, kada završimo s testiranjem, kada smo potpuno zadovoljni s onim što se nalazi u klavijaturi, treba napraviti završnu instalacijsku datoteku. To će sada opet biti CPI ili PPI datoteka i tako ćemo samo u jednom fajlu imati cjelokupan sadržaj. Ona može poslužiti kao backup za punjenje klavijature, međutim, ovu datoteku trebamo shvatiti samo kao instalacijski pack. Nju ne možemo ponovo unijeti u JEM i zbog toga ne smijemo ostati samo na toj vrsti sigurnosne kopije. Pravi backup svih sadržaja se kreira na računalu i važno je da ga redovito izrađujemo. Ako do sada niste o tome razmišljali, ako ne znate kako napraviti backup, nudim vam jednostavno rješenje. Pratite moj kanal jer ću baš o tome uskoro govoriti. Nadam se da je ovaj video bio koristan i da ste nešto novo naučili. Ako vam se sviđa, kliknite koji like i podijelite ga na društvenim mrežama. Za sada toliko, hvala vam na gledanju i do idućeg susreta. Primite pozdrav od Kaspera.